Bok ljudi, danas vam predstavljamo prvu epizodu našeg serijala Umjetnički portreti. A koga prvog predstaviti nego našu glazbenu školu Dugo Selo? Glazbena škola Dugo Selo je nastala 2009. godine i u svojem je relativno kratkom postojanju uspjela nanizati brojne lokalne, regionalne, pa čak i svjetske rezultate. Da, u našem se susjedstvu svira i to punom parom. U novo uređenom prostoru škole, dugoselske mlade glazbenike podučava tim vrhunskih profesora, predvođenih profesorom doktorom Darijom Cebićem, koga vjerujemo ne trebamo dodatno predstavljati. Mi smo skromno spremili našu kameru i mikrofon i mirno se uputili prema glazbenoj da vidimo kaj se to tamo događa. Pozdrav Jan, Bok, mi smo ti ekipa iz Dugoselskog vremeplova. Reci mi, evo iskreno, kak je tebi bilo ovdje u školi? U školi je bilo odlično. Mislim, ja sam tu prva generacija koja je upisala glazbenu školu, osnovnu glazbenu školu, to je, mislim, bilo 2009. Ako okay. se ne varam. I prva generacija koja je maturirala srednju glazbenu školu, to je bilo 2019. Da. Isto odavde? Isto odavde, da. Prva generacija koja je započela i završila. I iskreno, bilo odlično. Mislim, tu je na početku kako se glazbena škola se još otvorila, bile su neki problemi sa, tipa, sa smještajem i time, dok smo još bili samo u knjižnici. Bilo je mali prostor i trebali su učenici se priviknuti, ali s vremenom kako smo se prebacili tu u dom HVA, kako je renoviran, sve je išlo savršeno. Bili preporučuju našu glazbenu školu mlađim naraštajima, jer će ovaj video gledat mlađi naraštaj, ili njihovi roditelji? Pa, iskreno, da, preporučio bi glazbenu školu, ne samo zato što sam ja išao u ovu školu, nego zato što pedagozi koji rade u ovoj školi, profesori su odlični, visoka razina je kvalitete, od profesora teoretske nastave do pojedinačnog profesora instrumentalne nastave. Imaju brojne mogućnosti za putovanja, tipa naš tamburaški orkestar je bio u Bugarskoj, Francuskoj, u Kini, Austriji, Grčkoj, ne znam, nisam gdje, više u Italiji. I postoje mogućnosti za putovanja, mogućnosti za zabavu, iskreno, jer stvari glazbe je zabavno, barem po mojem osnovnom mišljenju je jako. Da, slažem se. Dakle, ono, putuješ svijetom, sviraš, učiš, poznaš druge ljude i još se zafrkavaš tijekom tog procesa, tako da ono, to je win-win, po meni. Savršeno, savršeno. Super, da nam reci, koja je tvoja priča sad nakon glazbene škole, čim se ti baviš? Ja sam nakon završetka glazbene škole upisao sveučilište za glazbu i izvođačke umjetnosti u Gracu, te sada studiram muzikologiju, to jest znanost o glazbi, ukratko. Možeš ovako nama, laicima, reći onako otprilike, evo, na nekom primjeru, kaj je muzikologija? Na nekom primjeru. Ti uzmeš pjesmu, ne znam, Hladnog piva i analiziraš ju ili kaj? Evo, na primjer, neću uzeti Hladno pivo, nego rećemo tipa Bijelog dumeta. Evo, ako se držimo u žanru rock'n'rolla, uzme se jedna pjesma. I ne analizira se samo glazba ko glazba, tipa, to je više za područje teorije glazbe, nego se analizira šta je iza glazbe, tipa koji socijalni, psihološki događaj su doveli do stvaranja toga, kaj je iza toga, a ne samo glazba ko glazba. Tipa uzmeš u obzir kad je nastalo Bijelo dugme, period vremenski, da. Okolina. Tipa gledaš i ako je ta pjesma ima video, ti gledaš ne samo glazbu kao glazbu, ne gledaš i spot, na primjer. Mm-hmm. Jer spot ima u sebi neke bitne detalje. Apsolutno, koje se prenose putem glazbe, možda ne direktno, a možda i direktno. Pre cool. Klavir ili harmonika? Ovisno koji je dan u tjednu. Tipa subota na večer? Subota na večer, pa iskreno govoreći, tu će biti harmonika. Okej. Franz Liszt ili Šaban Šaulić? Ponovno dolazimo do istog pitanja. Recimo, nedjelja ujutro, ono. Nedjelja ujutro, Franz Liszt. A ono, subota na večer, 3 ujutro, Mračni noćni klub? Pa, baš ne izlazim u klubove, ali nekako mislim da bi u tom okruženju bio Šaban Šaulić. Okej. Sad smo pričali s malo s Janom, ali ne znam jeste vi svjesni kakav je on generalac. Zapravo Jan je 10 puta pametniji od Mozarta. Dakle, to je znanstveno dokazano. Jan u svojim prsima sadrži opus od jedno 10 milijuna skladbi i sad će nam Jan skromno demonstrirati svoje vještine. Pa evo Jan, daj nešto za naše dugoselce, odsviraj nešto onak iz duše kaj ti paše. Po slobodnom izboru. O, naravno. Marko, a jesi ti kad ikaj svirao? Pa nisam formalno učio, ali mislim da bi mogao svirat neš za našu publiku. Ajde, da vidimo, probaj.
grada prijatelja Dugog Sela, posvjedočiti jednom koncertu našeg tamburaškog orkestra zajedno sa zborom. Ali ja vam kažem jednu stvar sad, Dugoseljci. Slušajte, jednu vam stvar kažem. Kao prvo, Dugoseljani ste. Kao drugo, jel vi vidite koliko potencijala ima naš grad? Jel vi vidite koliko se tu leži skrivenog talenta? Kad god odete van negdje, nikad nemojte reći da ste iz okolice Zagreba, uvijek recite da ste iz Dugog Sela. Čak i ako se nalazite usred Malezije, recite da ste iz Dugog Sela, ponosno! Hello. Hello. Nice to meet you. Bonjour. I'm Marco. I would like to ask you two questions on French. On French, okay. So, because you are like beautiful, you are representative. Pardon my French, okay? So I don't know French perfectly. Okay. Ah, je suis préparé. Comment trouvez-vous Dugog Selo? Vous me demandez ça à moi? Oui. Depuis de... Nous y venons depuis 2005, très régulièrement à Dugog Selo. Donc nous adorons Dugog Selo. Very good, très bien. Envisagerez-vous déménager ici? À déménager, on y a pensé, mais pour tout vous avouer, alors je prendrai un hôtel. J'habiterai à l'hôtel parce que je me ferai rien à faire. Non. En maison. En maison. Ah, si quelqu'un fait le ménage, fait les peintures, tond le gazon, pourquoi pas? I agree. Slaže se s njom. Fakat je istinu rekla. Effectivement, on y avait déjà pensé. Ah non, mais Sylviane, c'est la bise. To je u Francuskoj. Ils ont préparé un programme, c'est-à-dire un concert à votre nom. Quoi que la troupe de nos mamans et petits enfants sera présente. Thank you.
smo sa gospodinom Božidarom, profesorom glazbene škole u Dugom Selu. Tako, pozdrav gospodin Božidar. Lijepi pozdrav vama. Na što ste najviše ponosni u radu naše glazbene škole? Svakako sam ponosan ne samo na učenike, nego na širinu koju mi pružamo. Uvijek je glazba bila jedan centar ne samo glazbe, nego kulture općenito. Zato smatram da je svaka muzička škola u gradu ili u nekakvom manjem mjestu jedno dobro ishodište, jedan dobar izvor gdje će se školovati ne samo mladi glazbenici, nego i općenito jedni kulturni ljudi danas sutra, gdje će se na svojevrstan način podizati njihova glazbena svijest, njihova kultura o umjetnost, njihova kultura o lijepom, bilo da se radi o nekakvom slikarstvu ili o kazalištu ili o glumi. Znači, sve te nekako umjetnosti imaju jedno zajedničko ishodište, ja bih rekao, pa evo ga na tom tragu i mi nastojimo djelovati. Umjetnost, kultura o lijepom, tako ste nešto spomenuli, to je prekrasno, prekrasno sročeno, jel? Yes. Pogotovo što bih to povezao što je sa još jednom estetikom. Svaki čovjek ovoga danas sutra kad odraste, uvijek se u njemu, u njegovoj osobnosti prožima estetika. Bilo da je tu taj pojam baštinio na glazbenoj umjetnosti ili na likovnoj umjetnosti ili na bilo koje umjetnosti u svojem životu. Tako je, nedvojbeno je da čovjek ima potrebu baštiniti estetiku, pa tako i u modnom izričaju. Ili u bilo kojem drugom izričaju. Upravo tako. Kako bismo mogli glazbenu školu našu više približiti Dugoselcima, mladim polaznicima i generalno sveopćoj populaciji Dugog Sela da se popularizira to? Pa ja svakako mislim da je jedan od dobrih vida, odnosno načina, kroz koncerte. Ako pogledate, mi svaki mjesec recimo, bilo svaki odjel, bilo da se radi o klaviri, da se radi o flautama, svaki profesor ima svoj javni sat. Ajmo dalje, na to se nadovezuje, znači odjelni koncert, ajmo dalje. Oprostite, javni sat znači da može doći bilo tko? Tako, javni sat znači da može doći bilo tko, kao i svaki odjelni koncert. U biti, ja osobno u svojem pedagoškom radu gledam na to da je svaki moj sat, kogod od roditelja želi, ili prijatelja, ili ljubitelja, ili poznanika, moja vrata su otvorena. Znači, počevši od samog početka, ja tako radim. A kamali onda kad je javni sat ili kad je posrijedi odjelna produkcija klavira. Evo malo, znači ono prije par dana smo imali jednu produkciju klavira, cjelokupnog klavirskog odjela, gdje ova dvorana u kojoj se mi sada nalazimo bila prepuna što roditelja, što ljubitelja, prijatelja itd. Čekajte, vi meni hoćete reći da Dugoselac jedan, nakon posla, kad dođe kući u 5 popodne, može doći ako postoji nekakav vaš javni sat, sjest i poslušat. Dakle. Apsolutno, apsolutno. Ovo je prekrasno. Dakle, ja govorim ne samo za javni sat, ja govorim i za svaki moj sat kao nastavnik klavire Orgulja, moja su vrata uvijek otvorena. Ovo je prekrasno, ovo nismo znali mi recimo i ovo je baš lijepo za čuti. Eto, pa dakle, danas sutra mislim da se tu još mogu ljubitelji koji ne poznaju instrument, koji dakle nisu u tom fahu, da se tu možda mogu zainteresirati, možda mogu... Apsolutno. Pa moje dijete bi moglo tako ili, mislim, bilo bi lijepo da roditelj dovede i svoje dijete, jer apsolutno prije svega kreiramo glazbu i učimo od najmanjih nogu, znači od 3. razreda, ovoga djecu glazbi. Prekrasno. Zamislite scenarij gdje izađe ovaj video van i pogledat će ga, naravno, već smo to rekli, milijarde ljudi i sad dođe 1000 dugoselske djece. Pa dođu djeca iz Kraljevca, dođu djeca iz Lonjice, Vrbovca i kažu želimo baš u glazbenu školu jer smo čuli prekrasne riječi od njihovih profesora. Jeste li vi spremni na to? Pa, apsolutno da jesam. Nije li to ne samo poziv svakoga muzičara, to je život. To je život približiti glazbu, ne samo sebe. Mi nismo učili, studirali samo za sebe, nego smo približili, učili da bismo to nekome drugome približili, da bismo toga drugoga doveli na osvit, ponavljam, na osvit onoga što će danas sutra njega obilježiti, što će njega okarakterizirati. A ja svakako mislim da je glazba ta koja će po dobrome, koja će po pozitivnome utjecati na razvoj psihosocijalnih sposobnosti, na jednu duhovnu dimenziju čovjeku. Prema tome, ono što sam rekao, glazba ne pokriva samo glazbenu epohu, ajmo to reći, jedan svoj utjecaj samo u sebi, nego se onda se manifestira i očituje kroz razne aspekte ljudskog života. Dajte mi recimo jedan idealan scenarij sada, kako bi izgledala glazbena škola za 5 godina. Dakle, zamislite scenarij gdje su vaši ciljevi ostvareni i Dugoselci su baš angažirani u rad glazbene škole. Pa ja svakako smatram da bi jedna takva postavka glazbene škole možda danas sutra mogla dovesti i do osnutka visoke škole na ovom području. Visoka škola na ovom području, znači ako bi to bio jedan neiscrpni bazen u kojem vi imate na raspolaganju mnoštvo djece, iz kojih naravno ne zaboravimo na visokoškolsko glazbeno obrazovanje, doista idu oni koji su predani u potpunosti tome.
onda dakle, ja ne mogu zamisliti nikakav drugi scenarij osim takav. Apsolutno bi to bio prekrasan scenarij. Dakle, visoka škola za glazbu, za sve Dugoselce i one koji su za to zainteresirani. A kao što vidimo, talenta nikad dosta. Dakle, glazbena škola vrvi od talentiranih muzičara. Hvala. Odlično. Gospod Božidar, hvala vam. Eto, i vama. Hvala puno. Svi znaju nešto strašno po... Aj. Po ovome. Kako se zoveš? Luciana Gelo. Luciana, pa reci mi, kak je tebi u glazbenoj školi? Pre dobro. Kakvi su profesori? Jako dobri. A koji ti instrument sviraš? Klavir. I koja ti je najdraža pjesma? Do sad mi je najdraža jedna pjesma, zaboravila sam kak se svira, ali kak se zove, ali jako je dobra. Meni je to zabavno, jako je lijepo svirati i to je to. Jel igraš igrice na kompjuteru? Da. Kaj igraš? Igram GTA San Andreas i Minecraft. Ej, ko ti je bolji, CJ ili Big Smoke? CJ. Pa Big Smoke je debel. Jesi ikad dobila jedinicu u školi? Nama je general pukovnik hrvatske glazbe. Toma, dobro večer. Dobro večer. Reci mi, imao si sad nastup. Što si svirao? Technician. Možeš ponoviti? Technician. Technician. Što je to? To je skladba koja ima jednu stranu i mijenja se ritam iz malo sporijeg pa na brže i onda još malo brže. Zanimljivo. Reci mi, koliko si dugo ti u glazbenoj? 2 godine.
Je li ti se sviđa ovdje? Da. Ajde, nećemo ovo staviti u video. Reci mi koji ti je najdraži profesor. Tomislav Špoljar. Kako? Tomislav Špoljar. Ok, Tomislav Špoljar, dobro. Ko sad gleda neka, samo neka obavijesti da može doći na moje koncerte bilo kada i to je to. Ekipa, to je to. Ako vas ovo nije motiviralo da vas ili vaše dijete upišete u glazbenu školu Dugo Selo, ne znamo što hoće. Kao što ste čuli, svatko je dobrodošao doći u glazbenu slušati koncerte, pa čak i probe za besplatno. Kada vam je dosta ustaljene glazbe koju slušamo na radiju, svratite do naše Dugoselske glazbene škole čuti nešto drugčije. Kaj, nikaj tako ni na svetu toj.